Njega? Da. Leone, pa predila sam Periku za dok si doma. Molim te. Ako zakasnim, molim te, zadrži Gregoriju. Ne, idem po Periku, ti zadrži Gregoriju, molim te. Šta ti sama skrivaš? Da, moći ćeš 5 minuta, idem i vraćam se za 2 minute. Ozbiljno, Leta, moraš biti ovdje prije probe. Ja ne mogu biti sama s Gregorijom. Obećavam ti. Okej? Lijepo je da se smiješ u Ludmilinim reakcijama. Da, zapravo ne uspjelo mi je uvijek, ali sada mi je uspjelo mi je. Dobro, zadnji put kad smo razgovarali bila si loše zbog Leona. Možda ćeš se više smijeti ako mu se uspiješ ponovno približiti, iako niste skupa. Leon je stvarno dobra osoba. Zaista. Nijedno od vas ne zaslužuje biti ljuto na onog drugog. O, Leone, kako si? Dobro. Pa, ostavljam vas nasamo. Da, svakako sam na odlasku, tako da... Violeta, želim pričati s tobom. Ne možemo se ovako praviti. To što nismo skupa ne mora znači da se ne možemo dobro slagati. Ne mogu biti u dobrim odnosima s osobom koja laže. O čemu pričam? O čemu pričam? Pitala sam te jesi s drugom curom i rekao si da ne. I prije nego što mi odgovoriš, htjela sam ti reći da sam te vidjela drugom. Poznaješ? Očito je poznaje. Cijeli studio je poznaje. Što više, Kamila mi je rekla da će pjevati s njom. Leone, zamolila sam te da budeš iskren prema meni, ali mi to nisi mogao.